Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo malo govoriti o propustima roditelja narcisa. Znači, ovo je jedna dosta, po meni, bitna tema utoliko što se radi o propustima. Znači, opet smo mi u nedokazivoj domeni. No, prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja, a hvala vam za svu podršku, hvala vam za donacije i hvala vam svima koji radite sa mnom. Znači, propusti. Propusti roditelja narcisa. Znači, roditelji narcisi, pričali smo već dosta i o toksičnim obiteljima i kako se razvija ta neka dinamika. Ono što možda nismo dovoljno se dotakli jest u biti to neko zlostavljanje koje djeca dožive u tom, znači, sustavu toksičnih obitelji. U sustavima toksičnih obitelji, znači, mi tu govorimo o jednom ili oba roditelja koji su unutar klaster B-a ili imaju, znači, narcisoidni poremećaj ličnosti, i tu djeca kao najranjivija skupina, najranjiviji dio tog sustava zapravo najviše pate, zapravo dožive najviše štete. Ono što je zanimljivo jest da najučestaliji oblik zlostavljanja je zapostavljanje. I to zapostavljanje je jako često kod roditelja narcisa. Znači, šta bi bilo zapostavljanje? Zapostavljanje je svjesno ili nesvjesno izostavljanje podrške ili brige. Znači, zapostavljanje je de facto narodski rečeno kada roditelj zapostavlja svoje dijete kada ne izvrši svoje roditeljske dužnosti. Problem roditelja narcisa je utoliko što su to ljudi koji nisu dorasli svojoj ulozi roditelja. I oni u biti uopće kako nisu sposobni preuzeti odgovornost za sebe, svoje postupke, oni isto tako nisu sposobni za odgovornost i roditeljstva. I nešto što je po meni poprilično bizarno, što sam primijetila, gotovo kao pravilo, roditelji narcisi će opisivati svoj odnos s djecom, ako su s tom djecom dobra, će opisivati kao, jo, pa mi smo prijatelji. Znači, to ovako zvuči možda jako interesantno, privlačno, međutim, to ne može biti pogrešnije, kako bi to rekla. Roditelj treba biti roditelj, a ne prijatelj. Znači, dijete će naći svoje prijatelje, ali dijete u roditelju traži autoritet. I osim toga, roditeljstvo je u biti uloga. I vrlo je jasno da roditelj treba ispuniti određene zadatke kako bi pripremila, znači, svoje dijete ili djecu za budući život. Roditelj narcis zapravo to nije sposoban napraviti. I onda roditelj narcis u biti zapostavlja dijete jer ne ispunjava tu svoju roditeljsku ulogu. Ja zapravo često imam dojam da narcisi eto rode djecu eto zato što im fali neko društvo, zato što u biti imaju tako neke prozaične razloge za to, jer eto, svi imaju djecu pa ću imati ja djecu, a da pritom uopće ne razmišljaju šta ta uloga podrazumijeva. Jel? I onda nekad imam dojem da ti roditelji uopće ne znaju šta bi s tom djecom na kraju, jel? I uopće se ne znaju ponašati kao roditelji. I onda ako govorimo o zapostavljanju, to zapostavljanje mi možemo gledati, može biti, znači, fizičko zapostavljanje, medicinsko, obrazovno i emotivno. Znači, ako ćemo pričati o nekim, ajmo reći, neke temeljne kategorije. Međutim, na šta tu mislim?
Fizičko zapostavljanje je zapostavljanje u kontekstu baš onako fizičkih stvari. Znači, u kontekstu prehrane, u kontekstu higijene, u kontekstu doma i sigurnosti. Znači, to su vam roditelji koji jednostavno ne osiguraju topli dom djeci. Znači, dijete se ne osjeća sigurno u svom domu. To su vam roditelji koji ne osiguraju djeci, ne znam, topli obrok. Ne znam, neredovito ih hrane. To su vam recimo one situacije, ne znam, majka odluči držati dijetu jer kao želi smršaviti i onda kao, sad će i djeca ići na dijetu, sad će i kćer ići na dijetu. A kćer je dijete i mislimo kakvoj dijeti mi pričamo. Razumijete? Ali to je jednostavno, ta majka ne vidi ništa sporno u tome. Nadalje, higijena, bizarni primjer. Znači, hvala svima koji ste prihvatili ovaj, da se podijele ovi primjeri. Mislim, ono, hvala jer mislim da to puno znači i naravno tužno je da ste to doživjeli, da smo to doživjeli, jel? Ali, Bože moj, uzdigli smo se iznad toga. Znači, imate primjer osoba, znači, roditelji tu osobu uopće nisu naučili, znači, pravilni način tuširanja. Znači, pazite, dijete je fakat tabula rasa. Znači, svi roditelji to znaju jako dobro. I, znači, uloga roditelja je naučiti dijete, znači, te neke temeljne vještine životne. Znači, dijete ne zna kako se, jel, kojim slijedom, redoslijedom, koji je metod, kako se istuširati pravilno. Roditelj to pokaže djetetu. Znači, ovo je primjer da roditelj nikad nije naučio tu osobu, znači kako se pravilno, ajmo reći, tuširati. I onda je ta osoba to nekako naučila na satima plivanja u školi. Ma mislim, bizarna situacija. Zamislite vi kako se osjeća taj mladi čovjek, znači kada se zapravo, kada skuži da u biti uopće se ne zna otuširati. Ali to su stvari koje se događaju. Mislim, to je jezivo. Nadalje, ako govorimo o medicinskom zapostavljanju, to je zapravo briga o zdravlju. To su vam roditelji koji u biti ne brinu o zdravlju svoje djece. Znači, to vam je roditelj koji ne odvede dijete kod zubara, kod stomatologa, jel? Znači, znam jedan primjer. Znači, dijete, ne, znate oni prvi zubi, mliječni zubi, i sad dijete ima nešto pokvarene zube i roditelj kaže, ma šta ćeš to popravljati, tako će ti to ispast, to su ti mliječni zubi, to ništa. I dijete je u bolovima, ne može dijete otići zubaru i zašto? Zato što su to mliječni zubi. Pa ne znam, primjeri da, ne znam, majka ne odvede kći ginekologu. I onda tako, tak čer ide sa kolegicama iz škole. I tako, znači, to su strašne situacije, jer to su situacije u kojima, jel, dijete, mlad čovjek, mlada osoba treba svu podršku roditelja, a ta podrška izostane. To je zapostavljanje. Obrazovno zapostavljanje bi bilo, znači, neosiguravanje preduvjeta da se dijete obrazuje i razvije sve svoje potencijale kako bi u budućnosti, jel, moglo razviti karijeru i zapravo formirati se, jel, kao osoba u tom nekom svom karijernom i profesionalnom smislu. Nerijetko ovdje budu, znači, pozadinski motivi su zapravo čista sebičnost, jer ako moje dijete ne razvije karijeru, uvijek će na određenoj razini biti ovisno o meni i onda nikad neće otići, u prijevodu ja nikad neću ostati sama, odnosno sama. Znači, razumijete koliko su to sebični motivi koji roditelju narcisu uopće nisu strani. Čak roditelj narcis smatra da je to u potpunosti u redu i ne vidi ništa sporno u tome. Znate, to su vam oni roditelji koji kažu, pa nećeš ti ići u školu, šta ti je, ko će raditi.
i takve stvari. Tako da, to je u biti neispunjenje osnovnog roditeljskog zadatka. I onda imate, naravno, emotivno zapostavljanje, to je uskraćivanje pažnje, uskraćivanje njegi, uskraćivanje ljubavi. Znači, to su jednostavno roditelji koji su emotivno nedostupni, koji u biti, ono što se kaže, ne doživljavaju svoju djecu. Jer pazite, roditelj narcis je uvijek prvo narcis pa onda roditelj. I onda taj roditelj narcis uvijek smatra da mora biti prvi. I nema šta, znači ta osoba razmišlja, nemam ja šta tom djetetu davati podršku, to dijete meni treba dati podršku. Znači, to je jednostavno jedna toliko bizarna situacija u kojoj dijete nauči ne imati potrebe, zatomiti svoje potrebe, ne artikulirati svoje potrebe i nekako uvijek sebe stavljati u drugi plan. I onda, vi kad gledate kroz tu prizmu, mislim, ma koliko bizarno zvučalo, nije onda ni čudno da ti ljudi nađu opet, jel, toksične partnere. Jer to je model na koji su naučeni. Znači, ima strašnih primjera, znači šta sve propuste ti narcisoidni roditelji. Znači, ima jedan primjer, znači, mlada žena, znači već je bila žena, znači nije znala ogulit krumpir. Znači, pazite, to je bazična životna vještina. Kakav roditelj svoje dijete ne nauči gulit krumpir? Roditelji koji, ne znam, koji toliko ne brinu, znači jedna rečenica koja je meni bila jeziva, znači roditelji u opisu svoje djece ovako govori, ja ni ne znam da su oni išli u školu. Znači, ta djeca su se toliko naučila da neće ništa dobiti i da ne smiju ništa tražiti, da su jednostavno tiho pognuto glave završili školu i znači roditelji stvarno nije ni znao da su ta djeca išla u školu. Znači, stravične su razine emotivne praznine koju ovako znači roditelji narcisi generiraju u djeci. Tako da nije ni čudno da ljudi kasnije budu i usamljeni i bore se sa tugom i svim, ali svi vi koji ste tu, slobodno se potapšite se po ramenu, jel, na dobrom smo putu svi i to je ono što vam ja želim. Budite uvijek na dobrom putu, unatoč tim nekim teškim trenucima koji su, nadam se, iza vas. Hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame, ostavite komentar, dapače ako želite podijelite svoje iskustva, ako želite raditi sa mnom pošaljite mi mail, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!